Predstavnici KK Zadra na vrijeme su predali svu dokumentaciju potrebnu za registraciju igrača, tvrdi direktor. U subotu su rekli da će igrači biti registrirani, a sutradan da neće. I mogu danas ovdje otvoreno reći da će košarkaški klub Zadar krenuti u tužbu protiv Košarkaškog saveza Hrvatske i pokušati se pravnim putem zaštititi, jer mislimo da smo mi u pravu. Tražimo od hrvatskih institucija da poštuju taj zakon. Naime, tome u prilog imamo i mišljenje od 2. kolova za 2016. godine, koje je Ministarstvo pravosuđa Republike Hrvatske dalo pozitivno mišljenje u korist košarkaškog kluba Zadar. Klub priznaje dugovanja, ali zbog postupka predstečajne nagodbe nije u mogućnosti plaćati mimo onoga što je nagodbom utvrđeno, kaže odvjetnik kluba. Košarkaški klub je Zadar zatražio registraciju više igrača od kojih su trojica registrirani, a ova dvojica nisu. I ta gospoda iz HKS-a nisu znali dati odgovor, službeni odgovor, zbog čega su tri igrača registrirana, ako je klub baniran, odnosno ako mu je zabranjeno registrirati igrače. KK Zadar ima dovoljno materijala za podizanje tužbe, najavljuje Perković.